ispred Kluba zastupnika Mosta. Izvolite. Hvala vam poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, gospodine Radin, poštovana gospođo Kristina Zadro Omrčen, poštovani pravobranitelju za osobe s invaliditetom sa svojim suradnicima, kolegice vladajući iz vladajuće skupine i dakle, ipak je petak, 11:20, pa smo onda u ovom nekom broju, do 10, je li zastupnika 2, 4, 6, 7, sa mnom 8 i s kolegicom iz vladajućih 9 zastupnika u Hrvatskom saboru, ali narod je to htio, tako neka bude i predivno je to u stvari. Ja bih volio da, ne znam, no dobro, možda bolje da stisnem jezik zubima. Sve je to narod htio i narod to plaća, pa neka uživa u onome što je izabrao. Dakle, ja bih ovdje govorio iz osobnog iskustva, zato jer mislim da je jako važno donijeti jednu malo drugačiju dimenziju. Čuli smo ovdje... Dragi gledatelji, hvaljen Isus, naš dragi Bog, Isus Krist, postoj put, istine i život. Evo, kratki video, vidite, govor, uvodni samo dio sam stavio isječak, saborskog zastupnika Marina Miletića. Evo vidite, u ovom se slažem sa Marinom Miletićem, inače rijetko da se nešto slažem sa saborskim zastupnicima i vlasti, jel? Mislim, tu vlast poštivam i saborske zastupnike, poštivam i ali ne podržavam, znate, nema to je. Vjerovatno znate o čem se radi, šta mislim. Nije to to, znate, znači Bog je iznad svega na prvom mjestu, ali evo slažem se ipak sa Marinom Miletićem, vidite. Postavlja pitanje, gdje su saborski zastupnici? Pa ste saborski zastupnici, imaju oko 150, petak je danas, a njih 10. Znači u saboru njih samo 10 i često to tako bude, pogotovo kad je petak, znate. Bude i samo 10 do 15, gdje su ostali. Pa ste, plaća se prima, primanja se imaju. I vezano uz ovo, vidite, možete nešto pročitati iz Biblije. Novi zavjet što se tiče rada, što je rekao apostol Pavle. Čitajte Bibliju, neću vam ja sve reći. Servirat na tacni, što je rekao apostol Pavle o radu, o poslu. I tako, znate. Ono što dobijete, morate i zaraditi, znate. A ovo saborski zastupnici, naravno, imaju visoka primanja. Razne beneficije. Ko to plaća? Pa naravno, porezni obveznici, jel? Ide iz državnog proračuna i tako. E vidite, ovdje se slažem sa Marinom Miletićem. Reći ću što se s njim slažem, a što i ne slažem, znate, i tako. Vidite, i kaže Marin Miletić, narod je to tako htio, to je istina. Narod je to tako htio, znate, i ja ću još dodati, narod koji stavlja Boga na drugo mjesto, a nažalost tako je to, puno ljudi, znate, deklarirani su. Kršćani iz tradicije, samo nema prave vjere u Boga, jedinog Boga, biblijskog Boga, živog Boga, Bog im je na drugom mjestu i onda evo narod to tako hoće, onda narod bude u zabludi, glasa i Bog postavi takvu vlast. I tako je saborski zastupnik, znate, on je, Bogu je sve moguće, njemu ništa nije nemoguće. Ovo dole što za ljude vrijedi, za Boga ne vrijedi, znate, vrijeme, fizikalni zakon i tako dalje i slično. I onda Bog ti stavi eto, sve takvu vlast, takve saborske zastupnike, vidite, nema ih i onda ti narode misli kuka i proće 4 godine novi izbor i narod će i dalje biti većinski, nažalost, odvojen od Boga i opet će biti tako. Znate, sve dole po željama ljudi, Bog nako radi kako ljudi hoće, znate. I evo u čem se ne sve, Marin Miletić, on je saborski zastupnik, on je iz grada Rijeke, tamo, jel, primorje, Kvarner, jel, i on je teolog, znate, Marin Miletić je teolog, i on se deklarira velikim vjernikom, ali evo, što mu ja zamjeram, nikada Boga ne citira. Nikada Boga ne citira, znate, i tako, i apostola ima puno toga lijepog, što bi on trebao citirati, jel, u Hrvatskom saboru, često iz Biblije, referirati bi se on trebao na Bibliju, često na Boga, zato što je teolog, jel.
Znači, vjernik je i još teolog, znate, zato što je teolog. A ne samo što je teolog, zato što je vjernik, veliki vjernik. On kaže da je veliki vjernik i teolog, treba bi stalno često citirati Boga, znate. Ali neće, oni to, oni to izbjegavaju. Zašto? Pa zato što će se puno puta i kompromitirati, znate. Tako, eto, to vam je tako. Toliko za video. Evo, pitanje, zašto nema saborskih zastupnika, recite vi svoje mišljenje. Zašto ih nema na svom radnom mjestu? Pazite, sabor, saborske klupe ili parlament, to je njihovo radno mjesto, moraš biti tamo, njih nema. Eto, gdje su? Ne znam. Ali, koliko. Pozdrav!